Dobar dan svima i dobrodošli na naš mjesečni pregled tržišnih zbivanja. Danas su sa mnom Karlo i Krešo i oni će nam prezentirati što je obilježilo tržišta u studenom. Evo Karlo, krenimo sa tobom, što je obilježilo obveznička tržišta u prethodnom mjesecu? Na svjetskim obvezničkim tržištima definitivno je najvažnija vijest u prethodnom mjesecu bila inflacija u SAD-u, koja je došla znatno ispod očekivanja tržišta. To je nakon dugo vremena uzrokovalo rast cijena obveznica, znači rasle su obveznice sigurnih zemalja kao što su Amerika i Njemačka, ali isto tako rasle su cijene obveznica i perifernih zemalja kao Španjolska, Italija ili Grčka, koje su gledajući od početka godine najviše u padu, te se suzio, znači, spread, to jest razlika u traženom prinosu na referentnu obveznicu i na te manje, možemo reći, manje sigurne obveznice. Dakle, nakon dugo vremena imali smo pozitivne vijesti na obvezničkim tržištima. Samim krajem mjeseca dobili smo vijest da bi i u Europi, dakle, inflacija u 11. mjesecu u studenom je mogla biti ispod očekivanja, manja nego prethodni mjesec, mjerena na godišnjoj razini. Međutim, to tek treba biti potvrđeno početkom sljedećeg mjeseca. Dakle, možemo definitivno reći da su to dobre vijesti. Krešo, što obilježilo dionička tržišta u studenom? Dionička tržišta su zapravo nastavila oporavak iz listopada, iako je na početku mjeseca bilo još uvijek zabrinutosti oko inflacije i tempa rasta kamatnih stopa. Sve se to preokrenulo u trenutku koje je Karlo spomenuo, kada je američka inflacija došla niža od očekivanja i zapravo se tu u potpunosti promijenio sentiment investitora primarno u Americi, ali slično smo vidjeli u Europi, iako ovdje slika nije još toliko čista zbog drugačije situacije s energentima. Nekako se taj optimizam prelio, a zapravo smo dobili neke dobre vijesti po pitanju vremenskih uvjeta i zapravo potražnje za plinom u Europi, što je omogućilo da se skladišta plinom prije zime zaista popune do vrlo visokih razina. Osim toga, imali smo i pozitivnu dinamiku u Kini, gdje konačno vidimo naznake popuštanja vrlo stroge COVID politike. Karlo, vratimo se na tebe. Naveo si da je zapravo inflacija bila nešto sporija od očekivanja u Europi i SAD-u. Što to konkretno znači za monetarnu politiku? Dakle, ono što tržište stvarno priželjkuje je takozvani Fed pivot, ili rečeno na hrvatskom, to bi bio zaokret, dakle, u monetarnoj politici. Od početka godine imamo situaciju da je Fed, dakle, zbog visokih stopa inflacije primoran dizati kamatne stope. Svi se pitaju kada bi se to moglo završiti, iz razloga što bi tada obveznička, a i dionička tržišta jako puno rasla u cijeni. Međutim, komunikacija guvernera je da je potrebno vidjeti nižu inflaciju kroz nekakav duži vremenski period. Znači, unatoč tome što je ovaj mjesec inflacija, kao i temeljna inflacija, bila niža, to radi se, dakle, u samo jednom mjesecu, što nije dovoljno da bi se najavio nekakav zaokret u monetarnoj politici. On je u svom zadnjem govoru poručio da još dosta toga treba učiniti i iz toga se moglo implicitno zapravo iščitati da sljedeću godinu još možemo očekivati visoke kamatne stope, a nekakva spuštanja od tih zadnjih terminalnih razina gdje će stope biti podignute tek možda od 2024. godine. Krešo, kako se to odrazilo na dionička tržišta? Kao što sam spomenuo, generalno se promijenio sentiment, a zapravo najviše su reagirale dionice sektora koje zapravo najviše ovise na neki način o kamatnim stopama, a to su sektori čija se vrijednost bazira na dugoročnom rastu, jer taj dugoročni rast, odnosno rast u nekim daljnjim godinama, na njega najviše utječu kamatne stope. I tu najviše možemo istaknuti zapravo tehnološki sektor, a to vidimo i po činjenici da je primjerice Nasdaq, u kojem dominira tehnološki sektor, ostvario veći rast nego što je to ostvario, na primjer, S&P indeks u Americi. Ipak treba tu napomenuti
da su to sektori koji su zapravo od početka godine najviše stradali u ovom procesu podizanja kamatnih stopa. Stoga u nekakvu potencijalnu normalizaciju opet monetarne politike ulaze sa znatno povoljnijih razina. A obzirom na sve što ste nam sada naveli, možete li nam reći kako ćete se pozicionirati za kraj godine? Da, dakle, mi smo na obvezničkim tržištima itekako svjesni velikih rizika koje bi mogla uzrokovati, dakle, moguća nadolazeća recesija u Europi i u Sjedinjenim Američkim Državama. Zbog toga prvenstveno se investiramo u kraći kraj obvezničke krivulje gdje je manji rizik, a zbog tih zatezanja, dakle, monetarnih uvjeta i dizanja kamatnih stopa su tu trenutno atraktivni prinosi, znatno atraktivniji nego prethodnih godina. Kada se investiramo u duži kraj obvezničke krivulje, onda to radimo samo u takozvane core zemlje, znači sigurne zemlje sa jakim investicijskim rejtinzima koje bi u slučaju nekakve recesije imale puno manji pad u cijeni. S druge strane, kada bi bile nekakve pozitivne vijesti, one bi možda i najviše, dakle, rasle u cijeni. I sa tim dijelom portfelja jako aktivno upravljamo, to jest čekamo nekakve naše ciljane razine za kupnju i za prodaju. Kao što je Karlo rekao, još uvijek su nam prisutni neki rizici, a ono što na dioničkim tržištima vidimo posebno je da su kompanije u razgovorima s investitorima počele komunicirati da osjećaju pritiske na marže, odnosno da više ne mogu troškovnu inflaciju prebacivati u potpunosti na kupce. Iz tog razloga se mi pozicioniramo u defanzivnije sektore čiji proizvodi i usluge su zapravo nužni potrošačima i stoga te kompanije ipak imaju nešto veću mogućnost prebacivanja troškova na kupce. Također, bitno je tu istaknuti da još uvijek imamo relativno visoke stope nominalnog rasta i da to zapravo ublažuje nekako taj efekt koji kompanije osjećaju na marže, jer imaju relativno visoke stope rasta prihoda, no tu postoje naznake da dolazi ipak do usporavanja gospodarstva, što će se reflektirati i na taj dio priče. Kako bi dodatno u svemu tome osigurali i zaštitili portfelje, dodatno koristimo i opcijske strategije s kojima pokušavamo ograničiti mogućnost nekog pada u slučaju korekcije tržišta, potaknute zapravo nekakvom korekcijom dobiti, očekivanja dobiti koje sam već spomenuo. Dragi gledatelji, hvala vam na vašoj pažnji. Komentare svakog pojedinog fonda možete pronaći u našim mjesečnim izvještajima. Za sve eventualne upite možete nam se obratiti putem maila prodaja@intercapital.hr ili se možete prijaviti na sastanak 1 na 1. Hvala i vidimo se!